Bok ekipa. Današnji video je poseban i reći ću vam zašto. Marko Livaja, naš kapetan, napokon je prekinuo šutnju i otkrio što se zapravo promijenilo u Hajduku Split. Ako mislite da momčad samo ima sreće, pričekajte malo jer stvar je puno dublja. Promjena je bila radikalna i mogla biti upravo tajna iza ove nevjerojatne sezone koju gledamo. Pogledajte ovo. Livaja je govorio o tome kako je Hajduk godinama posrtao u ključnim trenucima, pogotovo kada bi suparnici radili greške. Pravi navijači znaju o čemu priča, zar ne? Koliko smo puta vidjeli da momčad gubi priliku da se odvoji na vrhu. Ali ovaj put otkrio je nešto ključno. Ekipa je naučila iz prošlih grešaka i okrenula stvar. Nije stvar samo u sreći. Uložen je velik trud, a mentalitet ekipe potpuno se promijenio. Agatuso, naš talijanski trener, dao je momčadi potpuno novi izgled. Livaja je rekao da je Gattuso donio potpuno drugačiju viziju. S fokusom na čvrstu igru, održavanje snažne obrane i iskorištavanje svake greške protivnika. To je pristup koji funkcionira i pretvara Hajduk u momčad koju nitko ne želi susresti. Nije šala da smo na vrhu tablice s 24 boda, 4 ispred Rijeke i Dinama. Najzanimljivije je što je Livaja komentirao kako je momčad sazrela. Prije nekoliko godina euforija bi im često naškodila, ali sada iskustvo čini razliku. Znaju se nositi s pritiskom i to je bilo ključ u ovoj seriji pobjeda. Naprimjer, u utakmici protiv Slaven Belupa, iako su patili u prvim minutama, momčad je ostala čvrsta i na kraju izašla s pobjedom od 2:0 u gostima. To je stav šampiona. A sada veliko pitanje, može li Hajduk održati ovaj ritam do kraja? Jesmo li napokon spremni podići trofej? Vrijeme će pokazati, ali s ovim novim mentalitetom, teško je ne vjerovati da je ovo naša godina. A što vi mislite? Ostavite komentar ispod i pretplatite se na kanal da ne propustite niti jedan detalj ovog epskog puta.